Zgrada Osječko-Baranske županije smještena na središnjem Osječkom trgu Ante Starčevića, najznačajnija je palača kasnog historicizma. Mogli su to jučer doznati i posjetitelji za koje je bio organiziran obilazak ovom nekada davno palačom Pranda u Norman. Obilazak je vodio poznati osječki turistički vodič Vlado Peste pokazao koje sve umjetnine čuva ova svima dobro poznata zgrada. Inače, ovu zgradu Baron Prandau podigaju u 18. stoljeću, a u drugoj polovici 19. stoljeća ona je ženi dom Čeri prešla u ruke grofa Normana. U prizemlju su bili predviđeni veliki prekrasni dućani koji su kasnije zazidani. Na prvom katu protezao se prema ulici vrlo reprezentativan niz prostorija, salona, plesna dvorana i blagavonica, dok je prema dvorištu kompleksa ljeve i desne strane stubišta bio odvojen za grofa i groficu. Slike koje se danas tamo nalaze i koje su posuđene iz muzeja likovnih umjetnosti predstavljaju Slavonsko plenstvo koje je obavljalo i određene političke funkcije. Između ostalog, tu je portret Grofa Pejačevića koji je bio hrvatski ban kao i njegov otac. Namještaj koji se ovdje čuva posuđen je iz Muzeja Slavonije, a izvorno je pripadao salonu gospođe Pauline Herman rođene lobe poznatije kao osječka mačkamama. Osim obilaska zgrada Županija u sklopu obilježavanja dana Osječko-Baranske Županije sutra u 19. sati bit će svećanim koncert najljepših kajkavskih popevki u Osječkom Hajnka. Uz ostalo u subotu će u Topolju biti održan festival Tista s početkom u 13 sati, a u 18 sati zakazana je smotra folklora Baranski Bečarac. U nedjelju u 10 sati bit će organizirana i treća rekreacijska biciklijada i to u dvije rute od trga Starčevića do Kopačkog Rita i od trga do dvorca Tikveš.